Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas snimamo starog Dylana Doga od Veselog četvrtka broj 22 Nightmare Tour. Ovo je na neki način poseban strip za Veselog četvrtak od Dylana Doga, naravno, zato što se pojavljuju neki likovi iz prošlih epizoda, kao što je nesmijeni Hook, on je najpoznatiji od ovih. Dobrog sabora se ne pominje. Početak priče je kako voditeljka, ne znam, nisam siguran kako se zvala tačno, uvodi neke turiste u Dylan Dogovu kuću, gdje će pričati o njegovim problemima i o zlikovcima, nešto čudno što nisu spomenuli Xavarasa, poznatog zlikovca. Ovdje se dešavaju neka ubistva koje se ispostave da su pravi ti zlikovci. Naprimjer, ovdje nije. Ovo nije pravi nesmijeni Hook. Tek pred kraju će se pojaviti pravi. Tu oni samo glume. A na kraju će se pojaviti ti zlikovci koji su prepravili Dylan Dogu probleme. Znači ovdje su, sada ću da pronađem, gdje su za malo ubili Dylana Doga, evo. Tu je nesmijeni Hook i ovaj ne sjećam se kako se je zvao. I ovaj također tu kao vampir. Evo, kao što vidite, mogli su da ubiju Dylana, malo je falilo. I eto, sve u svom priču mi se dopala. Dao bi joj, po mom mišljenju naravno, dao bi joj ocenu 4. I to bi bilo to, do sljedećeg vidjenja, pozdrav!